Dobro jutro. Na Horvaćanskoj cesti reći ću vam kasnije zašto smo na Horvaćanskoj. Prije svega samo bih se htio nadovezati da sam ja jedan od onih koji željno iščekuju povratak onih ljetnih temperatura, tako da do tada moramo se malo strpiti i strpiti ova prohladna jutra. Dok mi čekamo ljeto, ZET je od danas kreće sa ljetnim voznim redom tramvaja i autobusa. Tako da autobusna linija 114 Ljubljanica Prečko preko ljeta neće voziti, kao ni tramvajska linija broj 1 Borongaj i Zapadni kolodvor. Preko ljeta u Zagrebu tradicionalno kreće i sezona građevinskih radova, tako da stanari Bukovačke danas mogu očekivati dolazak radnika i strojeva i prokopavanje njihove ulice. Recimo još jednu najavu: na Tomislavcu u 10:30 grad Zagreb i Zagrebačka udruga potrošača pozivaju sve koji mogu da dođu na manifestaciju pod nazivom Zagreb izup te zovu da uštediš kune. Riječ je o manifestaciji na kojoj će građani moći kupiti osnovne živežne namirnice po povoljnijim cijenama izravno od proizvođača. Evo, nastavljamo i dalje u ovom ljetnom tonu i u našem idućem javljanju. Javit ćemo se s Jaruna, zato jesmo ovdje na Horvaćanskoj prema Jarunu. Javit ćemo se s Jaruna i provjerit ćemo zapravo koliko je, dok se ne vrate ove ljetne temperature, koliko je sigurno za kupače i kako se spasioci pripremaju za sve veći dolazak kupača na Jarun. Tu sam, tako je. Dobro jutro još jednom. Evo, nalazimo se na Zagrebačkom moru na Jarunu. Ne kako bi se okupali, već kako bi provjerili sigurnost kupača sad kad se evo vrate ove ljetne temperature krajem tjedna, kako su najavili u prognozi. Sa mnom u društvu je Lovorka Šimunec, voditeljica spasilačke službe na Jarunu i Bundeku. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo odmah pitanje, jesu li kupači kada dođu ovdje na jezero sigurni, pratite li ih i pazite li na njih? Pa naravno, spasilačka služba je počela sa svojim radom i svaki dan smo ovdje od 10 do 20 sati. Recite, jeste li do sada imali intervencije? Evo, čuli smo prošli tjedan, bio je nažalost jedan nesretan smrtni slučaj. Jeste li imali nekakvih intervencija ozbiljnijih? Pa za sad, osim tog tragičnog događaja, nismo imali, ali evo, tokom sezone svakako spasioci imaju mnogo posla, većinom su to nekakve ozljede na plaži i zapravo želimo upozoriti kupače da budu i odgovorni sami prema sebi i prema svojoj djeci. Koje su to nekakve najčešće greške kupača ovdje na Jarunu ili na Bundeku koje oni ovdje čine, pa time izazivaju vaše reakcije? Pa u prvom redu ovo je specifično kupalište utoliko što je slatka voda, dakle jezero. Slatka je voda, neprozirna, i plovnost je uvelike smanjena u odnosu na more. Dakle, loši plivači, oni koji se ne snalaze dobro u vodi, i djeca imaju manju plovnost i trebaju zbog toga posvetiti pažnju na to i plivati naravno pod nadzorom spasioca ili nekog starije osobe. Evo ovdje sad vidimo u ovom trenutku jednu vježbu spasilačku. O čemu se točno radi, što se sad događa? Pa spasioci spašavaju osobu koja je ili u panici ili umoran plivač ili u nesvijesti. Dakle, mi ovdje na jezerima zagrebačkim imamo čamac kako bi što prije došli do osobe. Sada su ju izvukli iz čamca i iznose ju na obalu gdje će pružiti reanimaciju i zvati hitnu medicinsku pomoć. Dakle, na Jarunu, osim spasilačke službe, svaki dan je dežurna i liječnička služba. Recite mi, što se tiče ovih šljunčanih jezera, nama su uvijek kao klincima, kad smo išli na kupanje, govorili da su te šljunče relativno opasne, da ima nekakvih virova. Je li to točno? Ne. Virova nema. Jedino što ovdje možemo naći na Jarunu su podvodno raslinje. Dakle, imamo dosta lokvanja. Prema tome, to može prouzročiti nekakvu opasnost za kupače u smislu izazivanja panike ili ljudi ne znaju dole ih poškaklja po nogama i odmah se prestraše. Prema tome, to su stvari koje mogu biti potencijalno opasne. Isto tako možemo primijetiti i plaže su blage na početku i onda imamo nagli prelaz dubine, dakle stepenicu od kakvih metar, što može onda za neplivače prouzročiti isto tako nekakvu potencijalno opasnu situaciju. Ali možemo reći da vi pratite i pazite na plivače i da su oni ovdje na Jarunu sigurni. Evo, hvala vam na ovom razgovoru. Toliko iz ovog javljanja s Jaruna.